Pa, dobro jutro, Jelena, i tebi i svim našim poštovanim gledateljima. Naime, nije hladno, stvarno nije hladno. Sjećam se prošlog tjedna, zapravo ne želim se sjećati prošlog tjedna. Dalmaciju su jutros dočekali oblaci, smjer vjetar sjevero-istok, temperatura slična kao jučerašnja, međutim, mogla bi kiša zaista. I u našu županiju stigla je gripa u međuvremenu zajedno sa oblacima, pa je tako referentni centar za gripu Hrvatskog javnog zdravstva rekao kako bi se zapravo trebalo svakako cijepiti, kako su pronađeni zapravo nekakvi uzorci, zapravo tragovi gripe kod nekoliko pacijenata. Trebalo bi se cijepiti bez obzira je li ovo cijepivo učinkovito kod ove gripe. Naime, poslušajmo što su nam rekli. I gripu A i gripu B, obe su zastupljene u cijepivu, a da li je cijepivo bilo adekvatno, da li je pogođeno za ovu sezonu, to ćemo još vidjeti prema oboljevanju. Cijepilo nam se otprilike jednako ljudi kao i prošle godine, a mi smo dobili 16.000 doza za našu županiju. Više o gripi moći ćete čuti u drugom javljanju kolege Pelca za otprilike sat vremena. Politika nam je naime trenutno prilično mamurna, međutim ne i oni koji se protive imenovanju Senke Bulić za ravnateljicu Splitskog ljeta, a imenovala ju je ministrica Zlatar. Ukratko, ako je intendant Goran Golovko bio dovoljno dobar da ga se potvrdi za intendanta HNK, nije jasno zbog čega nije dovoljno dobar da bude ravnatelj Splitskog ljeta. Naime, većina zaposlenika smatra kako nije u redu da on, konkretno u ovom slučaju, bude odgovoran i pravno i formalno za program u kojemu ne sudjeluje. Ministrica Zlatar još se nije oglasila. Očekuje se naime da će se 12. ovog mjeseca sastati sa gradonačelnikom Baldazarom i da će se konačno raspetljati taj gordijski čvor. Oglasio se doduše predsjednik Josipović rekavši kako ni Split ni kultura ne trebaju tutorstvo. I još jedno upozorenje za kraj, za sve one naše građane koje za sva skijališta biraju Bosnu i Hercegovinu, upozorenje, pazite na roaming. Naime, na tugu i žalost svih naših teleoperatera, cijene roaminga za zemlje Europske unije su smanjene, međutim ne i za zemlje koje nisu u Europskoj uniji, pa bi tako 1 gigabajt prometa mogao biti naplaćen tamo do nevjerojatnih 70.000 kuna. U svakom slučaju skijanje da, surfanje ne. Eto, toliko od nas za ovo naše projavljanje. Vidimo se za otprilike sat vremena. Puštaj nikoga više. Pa, dobro jutro još jedan put iz Splita. Dakle, mi se nalazimo u zajednici tehničke kulture. Naime, što naši klinci rade tijekom zimskih praznika? Neki ništa, a neki, kao zgodno društvance na koje sam ja jutro zatekla, radi svašta. Dakle, Pino, dobro jutro ti želim. Dobro jutro. Dakle, radionica robotike, što je to? Znači, ovdje imam, dobio sam zadatak da napravim kao semafor, da, odnosno trčeće svjetla, da se pale u nizu i da se isto tako u nizu i gase oba dva kraja. Neću uopće pitati kako si to izvao, međutim znam je i zapravo žustra tajnica cijele ove zajednice. Dakle, gospođa Maja Novaković, dobro jutro želim. Dakle, što je ovo? Dakle, o čem se radi? Dobro jutro. Pa ovo su stalne radionice pojačane za vrijeme praznika. Kad su zimski, proljetni, ljetni praznici, onda su pojačane. Mi se inače nalazimo u centru zajednice tehničke kulture grada Splita, centru tehničke kulture jednom od. I imamo vrlo vrijednu grupu mladih koji je interesira robotika, modelarstvo, elektronika, automatika. Zanimanja budućnosti. Jako puno, upravo to. Okay. Upravo to. Znači, vi nekako trasirate put na neki način. Upravo tako. Idemo mi dalje pogledati šta se tu događa. Dakle, Josipe, dobro jutro tebi dobro želim. Dakle, šta je to? Houston zove Split. Šta? Split zove Houston. Šta je to? Znači, ja sam morao napraviti robotska kolica koja bi se mora kontrolirati preko dva senzora, koja bi mogla ajdali lijevo ili desno, naprijed ili nazad. Nemam reći, to radi to. Dakle, ti preko kompjutera možeš upravljati tim svojom čudom. Da, mogu upravljati tim čudom. Ok, ajde, to će pokaži nam kako to ide, a mi ćemo do tada otići do evo najmlađih članova ove cijele priče. Dakle, Benjamin, dobro jutro. Dobro. Radiš što? Robotiku, evo ovoga stroja. Šta je tvoj zadatak? Moj zadatak da napravim ove kao svijeće i ovu kao vjetrenjaču. I to radi? Da. Ok, yes. Osim robotike, računarstva, tu je i modelarstvo. Dakle, Marina, dobro jutro i tebi želim. Dakle, ove mali zgodni borići, to su tvojih ruku djelo. Znači, radili smo ih tako da smo dobili već nacrtano sve. Izrizali su animatom koji je inače bezopasan. Pokaži. Dobro.
I onda smo obojali ga, pa brusili. Pa zapravo ima tu posla. Pa stavili ove ukrase, to je bilo to. Znači ima posla, nije to baš tako jednostavno? Pa nije, mislim, ovo je od jednostavnijih radova. I ove radionice ideš cijelu godinu ili zapravo samo sad za vrijeme praznika? Pa cijelu godinu. Eto, dragi naši gledatelji, još je malo zapravo do kraja tih zimskih praznika, vjerojatno se za sad ne mogu klinci uključiti, međutim, evo, kao što smo čuli, ovo se događa cijele godine, pa ako ne znate šta ćete sami sa sobom, evo jedne krasne zapravo ideje. Toliko od nas, zahvaljujemo se njima svima na sudjelovanju u našoj emisiji, zahvaljujemo se, vidimo se sutra.